Svim gostima dobru zabavu, želim grupa, stari prijatelji. Pozdrav, želio bih vam zahvaliti što ste bili uz ovaj kanal sve ove godine. Nažalost ne smijem više objavljivati muziku na ovom kanalu zbog problema sa autorskim pravima. U opisu ovog videa ćete pronaći linkove za etroubitačne mikseve koje sam objavio na svom drugom kanalu i također ću vam ostaviti link gdje možete slušati i preuzeti sve pjesme od starih prijatelja koje uspijem nabaviti. Ako ovaj video sakupi 1000 lajkova, počinjem raditi i treći etroubitačni miks, kojeg ću isto objaviti na drugom kanalu. Molim vas da i dalje pratite moj kanal, jer planiram u budućnosti objavljivati razne zabavne sadržaje i raditi nove vrste mikseva za sve moguće prigode, naravno ako vi to želite, zato vas molim da u komentare pišete što mislite o tome. Vaša podrška znači mi sve. Hvala vam puno i živjeli!